to? Bojim se okrenuti, događa se nešto strašno. Radimo još nešto gore, idemo. O ne, Što ovo znači? još čarolije. Da, još čarolije. Aslan! Nisi mrtav, živ si. Da, ja sam. Stvaran si, Aslane. O, Aslane. Pa vidjeli smo te kako umireš. Da, iako je vještica upoznata s velikom čarolijom, postoji još veća čarolija za koju ne zna. Njeno znanje seže do početka vremena, ali da je pogledala samo malo dalje, u mir i tišinu prije vremena, vidjela bi drugu čaroliju. Znala bi da kada žrtva koja nije počinjala izdaju bude ubijena umjesto izdajice, stol će se slomiti i smrt će se poništiti. A sada, na posao, djeco, morate jahati na meni. Moramo dobiti povećanje. Bisko u Beruni ide nam loše. Previše ih je. Čvrsto se držite! Suzana, gledaj. Moramo naći gospodina Tamnusa. Mora biti negdje ovdje. Tražite posvuda, gore i dolje, bilo gdje ništa ne smije izostati. Aslane, našla sam gospodina Tamnusa, brzo dođi. Gospodine Tamnus, Suzana, ovaj gospodin Tamnus. Drži me, opa!
Do kraja! Držite! Još! Još! Ledi! Tu leži! Nastigne ovoga! Moramo zaustaviti vješticu! Pretvara naše ljude u kamen! Moramo je uništiti! Posao još nije gotov. Naši se ljudi u ovom trenu nalaze u teškoj bici. Nadjačani su od strane vještičine vojske. Moramo im se pridružiti. Edi! Drži se! Stižem! Odmaknite se, djeco. To je Aslan! Ne može biti. Aslan je mrtav, budalo. Hurra! Stigao si na vrijeme, Aslane. Edi je sve učinio. Kad ju je sredio, znali smo da imamo šanse. Ali jadni Edi je teško ranjen. Moram vidjeti kako je. Brzo, Lucija, napitak koji sam ti dao. Ima još ranjenih. Da, znam. Moram se pobrinuti za njih. Daj mi svoj mač. Edi, i klekni. Jednom kralj ili kraljica Narnije, uvijek kralj ili kraljica. Budite pravedni, Adamovi sinovi, budite pravedne Evine kćeri.
Gdje je Aslan? Ne vidim ga. Čudno. Bio je tu, a sad ga nema. Dolazit će i odlaziti. Jedan dan će biti ovdje, a drugi neće. Naravno, mora biti i u drugim zemljama. Navratit će s vremena na vrijeme. Morate ga zadovoljiti. I tako su godine prolazile. Kralj Pero, kralj Edi, kraljica Suzana i kraljica Lucija vladali su u sreći i miru. Kad god bi se sjetili svog starog života, činilo im se to kao da je san. Veličanstva, velike vijesti, bijeli jelen se opet pojavio u šumi. Bijeli jelen? Da, on je čarobno biće koje vam ispunjava želje ako ga ulovite. Eno jelena! Tamo je! Gledajte kako trči! Ovamo! Tamo je! Idemo! Izgubili smo ga! Tamo je! Tamo je! Pobjeći će! Naprijed, vidim ga! Gdje? Ne vidim! Vratili smo se! Vratili smo se! Profesore, vratili smo se! Profesore! Bili smo u Narniji! Bili smo u Narniji! Mislim da nema potrebe pokušavati se vratiti u Narniju kroz ormar. Nećete otići tamo tim putem. Hoćemo li opet otići u Narniju, profesore? Da, naravno da hoćete. Jednog dana. Ali ne pokušavajte ići tamo istim prolazom. Ne pokušavajte uopće. To će se dogoditi kad se najmanje nadate. I ne pričajte o tome. Čak ni međusobno. Ne spominjite to nikom drugom osim ako ne sumnjate da su imali sličnu A kako pustolovinu. ćemo to znati? Znaćete. Njihovi pogledi će vam to odati. Otvorite oči. Moguće je kako je ovo kraj vaših pustolovina u ormaru. Ali samo početak vaših pustolovina u Narniji.